Dan nakon usvajanja HDZ-ovih izmjena izbornog zakona u Državnom domu naroda, provjerili smo šanse za usvajanje u drugom, donjem domu. Reakcija oprečne, a ishod prilično izvjestan. Izmjene izbornog zakona dobile su podršku u Domu naroda, ali neće i ne trebaju dobiti zeleno svjetlo u predstavničkom domu, smatra SDP-ov zastupnik Saša Magazinović. Vrijednosti na kojima se zasniva taj zakon ne pripadaju 21. nego 16. vijeku i na civilizacijskom nivou on nije prihvatljiv. Prijedlog izmjena usvojen je 3 dana nakon što su politički predstavnici iz Bosne i Hercegovine bez Čovića postigli dogovor u Briselu o principima koji će osigurati funkcionalnu Bosnu i Hercegovinu i ubrzati njen europski put. Ovaj prijedlog, navode iz SDP-a, kosi se i sa Briselom. Ovo se od ranije kosi sa zdravim razumom, a onda i sa dogovorima, a i sa vrijednostima europskih.